Dobro vam večer. Moje ime je Aida Spahić. Gledajte ovo N1. Dobro večer, ja sam Edis Deljković. Najprije vijesti dana. Dan žena koji se obilježava u velikom broju zemalja širom svijeta prvi put je obilježen 28. februara 1909. godine. Oko 1000 pripadnica ljepšeg spola iz cijele Bosne i Hercegovine okupilo se ispred Zemaljskog muzeja u Sarajevu. Centar za promociju civilnog društva pokrenuo projekat povezivanja mladih žena i žena koje su dostigle određeni nivo na poslovnom planu. Humanitarni konvoj sirijskog crvenog polumjeseca ušao u razrušenu četvrt grada Homsa, Baba Amr. Borilački spektakl Final Fight u direktnom prijenosu na programu OBN televizije. Majke, supruge, sestre, sretan vam 8. mart. Dan žena koji se danas obilježava u velikom broju zemalja širom svijeta prvi put je obilježen 28. februara 1909. godine i to u Sjedinjenim Američkim Državama na osnovu deklaracije koju je donijela Socijalistička partija te zemlje. Od 1975. godine Ujedinjeni narodi službeno obilježavaju 8. mart kao Međunarodni dan žena kada se slave njihova dostignuća i doprinosi u društvu, ekonomiji, privredi, ljudskim pravima. Ideja za obilježavanjem dana koji slavi ženu koja se borila za ravnopravnost u društvu, za bolji položaj u ekonomskom, političkom, kulturnom i svakom drugom pogledu, nastala je ranije. Davne 1857. godine na 8. mart žene zaposlene u industriji odjeće i tekstila u Njujorku prvi put su organizovale javne demonstracije, što je izazvalo nezadovoljstvo lošim uvjetima rada i niskim platama. Iste godine su organizirali sindikat. U nekim zemljama poput Rusije, Ukrajine, Bjelorusije, Kazahstana, 8. mart se i danas obilježava kao državni praznik, dok se pak u zapadnim zemljama on povezuje sa komunizmom, pa se i ne obilježava već nekoliko desetljeća. Uglavnom ga je zamijenio Majčin dan koji se obilježava u maju. Borba za jednaka prava žena u muškom svijetu je davno počela i još uvijek traje. Ženama se u većini zemalja svijeta, pa čak i onim razvijenim, ne daju jednake obrazovne, političke, poslovne i mnoge druge mogućnosti kao muškarcima. Možda će zvučati čudno, ali Ruanda je zemlja sa najviše zastupnica u parlamentu. S druge strane su zemlje poput Saudijske Arabije, gdje žene nemaju gotovo nikakvog utjecaja na politički i društveni život, što se opet ne odražava na sam kvalitet života u pogledu materijalnih i drugih dobara za pripadnice ženskog spola. Bilo je danas živo na ulicama Sarajeva. Vladala je prava praznična atmosfera. Može se reći da su i prodavači zadovoljno trljali ruke. Da li je iko kupio danas knjigu da pokloni svojoj voljenoj osobi? Nije, niko do sada, niko još nije. Evo sad tipo sam ovdje, nijedna se nije predala. Da li će se uopće i predat, ne znam. Fino, imamo lijepog cvijeća od 2 marke pa do 20 maraka. Danas bi dan mogao biti profitabilan. Mogao bi. Mogu biti dobar dan. Kako ćete obradovati svoju voljenu osobu? Cvijećem, ružem. Da li izvodite na neko posebno mjesto? Naravno. Večeras. Recite nam, kako ćete danas obradovati svoju suprugu? Pa danas ću obrati svoju suprugu tako što ću kupiti jedan cvijet, poljubiti je, poželjati sve najljepše ako bude u tuči, da tako budem. Ako budemo mogu negdje izaći, ako ne budemo napravit će makar kljukšće u pogu svijetu. Možeš nam reći kome kupiš ruže? Mami, ponekim finim profesoricama i prijateljicama. 8. mart je, kako ćete iznenati svoju voljenu osobu ili nekoga kome je drago? Meni u Parizu je. Parizu je. Mami poruke je. Znači, Eiffelove tornje. Kaže, Iliva, sad večeras ona neće biti sad. Kaže, sviđa je se. Šta će je bolje od toga? A ja bi više im prašnu pokuću. Mogu nam istina. Oko 1000 pripadnica ljepšeg spola iz cijele Bosne i Hercegovine se okupilo danas ispred Zemaljskog muzeja u Sarajevu. Odatle su maršom krenule ka Eiffelovom mostu, obilježavajući tako 101. godišnjicu 8. marta Dana žena.
Fondacije Cure, Žene za žene, Žene ženama, lokalne inicijative, mikro i brojne druge ženske organizacije su 8-martovskim maršom željele promovirati poruke mira, solidarnosti i rodne ravnopravnosti. Ovo je prilika da se prisjetimo svega toga što su žene uspjele, što su postigle. Moramo svih prisjetiti na to koliko smo ponosne da smo žene i prisjetiti se toga koliko su žene snažne i koliko mogu učiniti. Vjerujem da žene mogu promijeniti svijet, da mogu učiniti svijet boljim, da imamo potencijal, imamo snagu. Moramo o tome pričati, moramo educirati društvo o ulozi žena u društvu i moramo raditi na tom da bi žene konačno bile zastupljene u svim segmentima društvenog života. 1000 žena ovim maršom dalo je jasnu poruku svim ženama u svijetu, BH javnosti, ali i domaćim vlastima. Želim da nam se pridruži što veći broj žena i muškaraca kako bismo ovaj ženski pokret uvećali i kako bi na taj način podigli svijest o položaju žena i svi zajedno radili na poboljšanju položaja žena u Bosni i Hercegovini i svijetu. Nakon marša sve žene su se okupile na Eiffelovu mostu, odakle su puštanjem balona poslale svoje poruke. U malome parku kod zgrade općine Centar održan je i prigodan program. Kao što ste već primijetili, naša ekipa bila je danas na ulicama glavnog grada Bosne i Hercegovine. Pitali smo pripadnice ljepšeg spola na koji način obilježavaju svoj dan. Kako ste proslavili 8. mart? S mužem, sa djecom i tako ćemo izaći zajedno. Recite mi, molim vas, šta vam danas predstavlja 8. mart? Meni je svaki dan stvarno isti, tako da je, mislim, paze me što je najbitnije, tako da nije nešto specijalno. Mislim, slavimo ga isto kao i Valentinovo, ali je uvijek dobro. Neki praznik, znači samo za žene, što žene trebaju proslaviti to na neki najbolji mogući način kako one žele to u stvari. Pa ne znam, na kafu, kolač, tako, ručak. Za mene kao za ženu, sada trenutno nešto specijalno, više bi dan kao za majke. Pa nešto lijepo, poseban dan za žene, ne znam, eto. Naš jedinstven dan. Apsurdno je da se ne poštuju. Kako da ne, pa vidite koliko napadnutih žena ima, koliko žena u sigurnosne kuće, je normalno da treba, jer su one najmanje zastupljene muškaraca, svaki zna za svoje pravo izboriti. Pa za nas 8. mart, dan žena, naš dan, nešto posebno. Naše žene skromne kao i uvijek. Da. Povodom obilježavanja 8. marta tim UN Women Bosne i Hercegovine pripremio je internet i društveno-medijsku kampanju u cilju proslave žena i njihovog doprinosa društvu. Cilj kampanje je prenošenje pozitivne i osnažujuće poruke o imidžu žena i njihovoj važnoj ulozi u bosansko-hercegovačkom društvu. 6 žena: Zana Marjanović, Vesna Andrej Zajmović, Sanja Sibinčić, Sanja Jurčić Franjić, Nafija Ograšević Đaković i Anja Čučković su aktivne i uspješne na polju nauke, umjetnosti, sporta, majčinstva, medija i biznisa. Žene u Bosni i Hercegovini još uvijek nemaju prava koje im pripadaju. Žene u Bosni i Hercegovini još uvijek su u drugom planu, iako su većina. Još uvijek o njima govorimo kao o manjini, zato što su to prije svega jedna velika deprivilegirana grupa ljudi, grupa populacije. Pomoći djetetu, podignut ga na njegove noge, usavršit ga, to je nešto veliko. To je cilj svake SOS majke, pa i moje. Bit toga svega je uspjeh da sutra naša djeca idu ka većem cilju kroz svoj život. Pa poruka bi bila da budu snažne i da ostanu izdržljive, da imaju neki cilj u životu i naravno da se bave sportom. Da rade i budu uporne i da prvenstveno ne prihvate to da su ravnopravne i da tako nastupaju i da ne budu ogorčene kada moraju puno više raditi da bi dobili jednake zasluge kao muškarci. Upornost i rad se uvijek isplate. Mislim da je važno 8. mart ne gledati kao jedan dan. Ne gledati kao jedan dan kao praznik, nego kao kraj jedne godine u kojoj su žene postigle uspjehe koje su postigle i kao početak naredne godine u kojoj će žene napredovati još više. Agencija za ravnopravnost spolova Bosne i Hercegovine predstavila istraživanje seksualno uznemiravanje u privatnom sektoru u Bosni i Hercegovini. Istraživanje je obuhvatilo privatne firme iz oblasti medija, ekonomije, građevine i drugo.
Cilj projekta bio je informirati se o postojanju ili nepostojanju seksualnog uznemiravanja te obaviještenosti uposlenika u privatnom sektoru o mehanizmima zaštite ukoliko uznemiravanje postoji. Autori istraživanja su naišli na otpor u privatnom sektoru. Moram odmah da kažem da smo bili skeptični kad smo krenuli, naša se skepsa pokazala opravdanom. Slali smo na mnogo adresa iz raznih oblasti, doživjeli smo apsolutni fijasko, što znači da privatni sektor nije bio spreman da dozvoli da se vrši istraživanje u njihovim radnim okolinama. Na sreću dobili smo ipak tri firme iz Republike Srpske, tri firme iz Federacije Bosne i Hercegovine. Podaci koji su proistekli iz istraživanja pokazuju da tek 3% ispitanika priznaje da su bile žrtve seksualnog uznemiravanja. Svi znaju da se to nekome desilo, a niko nije prijavio uznemiravanje. Dakle, iz ovoga možemo ove činjenice možemo na tri načina tumačiti. Ili da smo bolji od Sjedinjenih Američkih Država, zemalja Evropske unije, okruženja, prema tome da je kod nas sve sjajno i da je divno, ili da se to dešava nekim drugim, a ne nama, odnosno da postoji strah ili da postoji još uvijek nalogoda da se kao lično iskustvo to prijavljuje. Istaknuta je činjenica da su mehanizmi zaštite od seksualnog uznemiravanja u Bosni i Hercegovini odlični. Onog momenta kada osoba jasno da do znanja da ne želi da je